Ovo je zakon koji se tiče, koji uređuje dio Republike Hrvatske, jedan od naših najvrijednijih resursa u Republika Hrvatska posjeduje i zapravo posjeduju naši građani i koje mi kao vlada i sabor nakon što se izglasa treba i dalje štititi i spriječiti od bilo kakve uzurpacije ili bilo kakvo ograničavanja pristupa ili uporabu bilo kojeg naše građana. Mi smo danas imali raspravu na odboru za promet, još uvijek traje rasprava na odboru za turizam i ono što vam mogu reći da se rasprava odvija u jednom dobrom smjeru, parlamentarnoj raspravi i da se zapravo mi u suštini slažemo oko, rekao bih, svega, a to je da trebamo zaštititi one resurse koje mi imamo. Uvijek postoje pitanja i sigurno da postoji i u ovom trenutku određeni članci koji se mogu definirati malo drugačije nego što jesu, ali se svi slažemo oko najvažnijega, a to je da zakon treba donijeti, da je ova vlada prva vlada nakon 20 godina koja se uhvatila u koštac sa ovim problemom, da je ova vlada uvrstila zakon o pomorskom dobru, morskim lukama, iako je on jedan od najtežih zakona, u nacionalni plan oporavka i otpornosti i zapravo ga vezala sa povlačenjem europskih sredstava. Mi smo imali jednu veliku, široku raspravu, imali smo javnu raspravu koja je trajala preko mjesec dana. Danas smo ovdje na odborima, pretpostavljam da će ovaj sljedeći tjedan biti prvo čitanje gdje pozivamo sve naše zastupnike, kako zastupnike vladajuće većine, tako i zastupnike oporbe, da iznesu svoje mišljenje, svoje stavove, svoje prijedloge. Mi ćemo između dva čitanja sigurno uvrstiti u naš zakon one prijedloge koji su prihvatljivi. A oni prijedloge koji su nam prihvatljivi su prijedlozi koji se vode nacionalnim interesima. Nije tajno da je bilo puno interesa suprotstavljenih u donošenju ovog zakona, međutim, sa punom odgovornošću tvrdim da smo zakon donijeli isključivo u skladu sa nacionalnim interesom i da će on kao takav ići i u konačno čitanje, drugo čitanje, da i vjerujem da će biti izglasan. Što kažete za odlučbe oporbe da je riječ o krađi, odnosno o otimačini u režiji HDZ-a? Pa gledajte, ja čitam što piše u zakonu i to pozivam svakoga da pogleda što piše u zakonu i tu je vrlo jasno i vrlo definirano. Postojeći zakon koji je donesen još za vrijeme SDP-a nije definirao plaže uopće, ni na koji način. Plaže, zahvaljujući tome što u tom zakonu nema definicije plaža, što nije spriječena devastacija plaža, što nije spriječeno uništavanje prirodnih plaža, su koncesionirane po zakonu o koncesijama, koje nam u ovom trenutku omogućavaju da imamo čak 18 plaža koje su ograđene. Donošenjem ovog zakona jasno piše u članku 79, u članku 80, 83 i 84 da nijedna plaža na našoj obali neće moći biti ograđena. I to je ono što je najvažnija poruka ovog zakona, da će po prvi put zapravo sve plaže biti jednako dostupne svim građanima Republike Hrvatske. Sami ste dali zapravo mogućnost popravljanja članaka između dva čitanja. Možete sada biti malo precizniji. Dakle, govorimo o kategorijama što se tiče javnih plaža, hotelskih. Koje su to plaže s posebnom namjenom i što na njima će biti omogućeno? Ako sam vas dobro shvatio, niti jedna neće moći biti ograničena, pa ni takva. Dakle, mi imamo jasnu podjelu na prirodne i uređene. Uređene plaže se dijele na javne i na plaže s posebnim namjenom. Plaže s posebnom namjenom su nudističke plaže, to su plaže za pse ili primjerice plaže koje su ispred bolnica u javnom sustavu. Tako da mislim da je tu vlada jasno suglasje da takve plaže ne bi trebale baš biti dostupne svima, jer oni nudisti koji se kupaju na takvim plažama žele određenu privatnost. Ako to nije dovoljno jasno, mi to naravno možemo dodati između dva čitanja da ne bi bilo nikakve zabune. Da, tako se odnosi na ostale stvari. Koliko nešto treba dodatno precizirati, da pače. Što se tiče ostalih plaža, one su javne sve.
Zvale se one javne plaže, plaže ispred hotela, plaže ispred turističkih naselja, plaže ispred kampova ili bilo kako drugo, to su javne plaže za koje jasno sada u ovom prijedlogu zakona stoji da one ne mogu biti ograđene, niti na bilo koji drugi način može biti ograničen pristup našim građanima. I to je ono što stoji ovdje. Ja ne bih želio ulaziti u politiziranje jer mi ispravljamo ono što je loše bilo u zakonima koji su donešeni ranije i mislim da bi stvarno svi trebali pozdraviti ovaj zakon ukoliko želimo dobro našim građanima. Što se mijenja na hotelskim plažama, a što na plažama pod koncesijom u smislu pokrivenosti rekvizitima, recimo ležaljkama, suncobranima i ostalim? Ono što jasno stoji u zakonu, jedinica lokalne samouprave uz savjetovanje sa javnošću donosi plan upravljanja plažama. Oni ih može nazvati javne, može ih nazvati gradska, može ih nazvati plaža ispred hotela ili plaža ispred turističkog naselja. Međutim, ono što nam je bitno, oni donose plan da li neka plaža ide u koncesiju ili ne. Ono što je važno, ako koncesija ide, ako je plaža ide u koncesiju, također ta plaža ne može biti ograđena. I za razliku od dosadašnjeg zakona gdje je koncesionirana plaža bila zauzeta cijela sa rekvizitima, mi sada uvodimo novinu, ograničavamo to, dajemo obavezu koncesionaru da održava cjelokupnu plažu, međutim te rekvizite unutar naseljenog područja može postaviti samo na 50% područja koje određuje davatelj koncesije. Dakle, sve je i dalje u rukama javnosti, u rukama jedinica lokalne samouprave i sigurno da ovo što mi donosimo nije bilo popularno, ali je, vjerujem, nešto što će pozdraviti naše građanstvo jer je to stvarno jedan veliki iskorak naprijed. Ali ove neke specijalne plaže koje ste spomenuli, koje će one biti ograđene, logističke za pse i tako dalje? Rekli smo posebne plaže, jasno ćemo definirati koje su to posebne plaže. Primjerice, imate posebne bolničke ustanove koje imaju osnivač, to je važno naglasiti, to nisu privatne bolnice, to su bolnice koje imaju osnivač županija ili država, koje na svom području za svoje pacijente će moći napraviti, imamo zahtjeve udruge slijepih osoba, imamo zahtjeve i nudističkih plaža, pa procijenite sami da li smatrate da bi trebalo baš svima omogućiti da idu na nudističku plažu. Ponavljam, a biće ograđeno tako ta plaža? Biće ograničeno što se tiče nudističkih plaža, mislim da je to, da je to suglasje jasno, jer to smo utvrdili na odborima na kojima smo bili. Hoće li te plaže biti komercijalne ili samo opet u nekoj javnoj službi u posebnoj svrhi? Ponavljam, i sada imate nudističke plaže koje su jedno i drugo svrsi. Imate nudističke kampove, međutim imate i dio javnih plaža koje su nudističke, zna se da unutra ne mogu ući osobe koje nisu, koje su obučene i da ne može baš ući bilo koje i bilo kada. Ali nema naplate ulaza. Ali nema naplate ulaza. Što se nas tiče, nema naplate ulaza, to smo jasno definirali. Ali što se nas tiče? Pa to sve je zakon. Ima li ili nema naplate ulaza na te posebne plaže? Nema, što se nas tiče, nema. Međutim, sami ste rekli da ako imate nudistički kamp, a znate da ih ima, da postoje pravila kampa na koji način ljudi ulaze u taj kamp. Čekajte, to znači da će nekoga, što se vas tiče, nas zanima što se tiče hrvatskog građanina koji želi doći na Pajniku, želi doći u nudističku plažu, koliko je Pajnik? Koliko je netko nudista? Ako je nudista? Ako ispunjava uvjete, ja vam moram priznati da nisam nikad išao na nudističku plažu, pa ne znam koji su sve uvjeti koji se ispunjavaju, ali vjerujem da postoji određeni kodeks i pravilo kako na koji način. Nema naplate, ako on ne konzumira ostale sadržaje koje koncesionar na tom području. Ostale plaže mogu biti funkcionalni dio, recimo, hotela koje se nalaze u te plaže. Mogu li se tako sagledati, što to znači? Mi imamo plaže koje činjenica je da određeni područjima koriste civilice od energiju povezanu sa hotelom. Tako da takve područje ima, vidjet ćemo kako na koji način naši predlog da idemo u predlog za
i oni su na zahtjevu su duplo nadoknada, uz duplo fiksnu cijenu. Međutim, vidjet ćemo što će još biti u raspravi oko toga. I važno nam je da nema ograda. Sada već je takvih plaža, postoje ograda, postoje zabrana. Mi dalje, mi planjamo fizičke ograde, omogućavamo da tamo dođe bilo ko želi doći na tu plažu.